Ljudi optuženi za pronevjere, afere i druge malverzacije, umjesto da odgovaraju pred zakonom, budu nagrađeni. Milan Tegeltija zaposlio se u kabinet predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dragan Vučetić, bivši savjetnik za investicije, pobjegao je iz zemlje i izbjegao suđenje. Kakvu to poruku Milorad Dodik šalje javnosti? Skandalima opterećen, aferama obuhvaćen, ali novim poslom rasterećen. U dvije riječi, Milan Tegeltija. Optužen za loše stanje u BH pravosuđu, podnio je ostavku. Nakon toga otputovao je na Maldive. Po povratku posvetio se harmonici. Čini se da je sa razlogom imao razloga da svira. Milorad Dodik ga je uhljebio kao osobu koja će da ga savjetuje o pitanjima bitnim za pravosuđe jer je uvjeren u njegovo znanje. A zbog njegovog znanja ili prema mišljenju javnosti neznanja, Milan Tegeltija kao čelnik VSTS-a označen je odgovornim za katastrofalno stanje u BH pravosuđu, koje je opterećeno neefikasnošću, korupcijom i političkim uticajima. Ja sam uvjeren da je on naprasno iz špekulativnih razloga izbačen iz Visokog sudskog tužilačkog savjeta i ovako kao sad savjetnik predsjednika, člana predsjedništva iz Republike Srpske, srpskog člana predsjedništva, imat će mogućnost da se na neki način, bar informativno, uključi i mene obavještava o stanju u tim oblastima. Javno je potvrđeno da politika upravlja pravosuđem, kažu oni koji se svakodnevno bave ovim temama. Ovakvim odlukama i potezima, kažu, šalje se poruka koja se graniči sa ismijavanjem javnosti. Mislim da je u suštini cijele te priče razlog isključivo monetarnog karaktera, jer za Boga Milan Tegeltija je gotovo izvjesno napustio poziciju predsjednika Visokog sudskog tužilačkog savjeta bez prebijene pare i ovo će zapravo da mu posluži da zaradi neki dinar kako bi koliko već ovog ljeta mogao da posjeti ponovo Maldive, Bali ili neku tih svjetskih destinacija na koje nije išao, koje su tako dostupne našim građanima. Nije Milan Tegeltija jedina osoba čiji je razvojni put potkovan aferama. U savjetničkom timu Milorada Dodika bio je i Dragan Vučetić, osoba koja je bila zadužena za investiciona pitanja. I upravo je ta osoba optužena da je oštetila preduzeće Nikola Tesla za milion maraka. Kasnije se Vučetić odrekao državljanstva Bosne i Hercegovine, uzeo njemačko i nestao bez traga. Oni ljudi, najbliži saradnici, što uključuje i savjetnike, moraju biti, ali isto tako i ljudi s kojima komunicirate, s kojima se fotografišete, s kojima izlazite u javnost, moraju biti ljudi od integriteta, potpuno čisti u pogledu, znači, određenih nezakonitih radnji, malverzacija, povezanosti sa kriminalnim miljeom, ljudi koji uživaju ugled u onoj profesiji u kojoj se bave, jer svaka takva sumnjiva rabota, svaki takav problematičan sastanak može nanijeti velike štete i tom pojedincu koji se nalazi na funkciji, ali isto tako i ugledu institucije koju on predstavlja. Savjetovanje za opšti interes građana i politike koje će popraviti kvalitet života ne možemo vidjeti na djelu. Jer da ima pravih savjetnika, Bosna i Hercegovina ne bi bila zemlja iz koje građani bježe glavom bez obzira.